Sungu and Company i naša prijateljica Ksenija Bulatović i familija Cungu iz Ulcinja, koja nije žalila da večeras cijela ova škola sija u svečane svijeće i ukrase, a sve zbog toga jer se plašimo ako fali struja da ne nastane totalni mrak, a oni su sve to obezbijedili i poslali. Molim vas, veliki aplauz za Cungu iz Ulcinja. Ono što želim da kažem, večeras sve ovo što je ovdje postavljeno, to je za vaše posluženje, sve je besplatno i u neograničenim količinama. Hvala puno, sada dajem riječ Slavici Krušić iz Podgorice, Vasović.